Aaron, dođi. Aaron, osnovne vježbe poslušnosti. Us. Dada. Sjedi. Us. Lezi. Us. Sjedi. Čekaj. Sjedi. Čekaj. Lazy. Czekaj. Sjedi. Aaron, us. Sjedi. Lezi. Vježbe na gest. Aaron, temeljni dio obuke. Među psima. Ne, stoj. Čekaj.
Sjedi. Lezi. Aron, dođi. Aron, osnovne vježbe poslušnosti. Lezi. Vježbe na gest. Stoj. Čekaj.
Lezi! Aaron, dođi! Aaron, temeljni dio obuke. Među psima. Thank you.
Lezi! Čekaj! Thank you.